Utvrđivanje prava glasa birača na biračkom mjestu. Nakon što je utvrdio identitet birača koji je pristupio na biračko mjesto, birački odbor dužan je utvrditi ima li taj birač pravo glasa na tom biračkom mjestu. Pravo glasa birača na biračkom mjestu birački odbor utvrđuje uvidom u izvadak iz popisa birača ili uvidom u tzv. Plavu potvrdu ili uvidom u tzv. Žutu potvrdu ili uvidom u tzv. Bijelu potvrdu. Birači koji su upisani u izvadak iz popisa birača koji je dostavljen na biračko mjesto, bilo automatski prema adresi prebivališta, bilo na osnovi zahtjeva birača za glasovanje izvan mjesta prebivališta, imaju pravo glasa na tom biračkom mjestu te ga ne trebaju dodatno dokazivati. Birački odbor će zaokružiti birača u izvatku iz popisa birača kao dokaz da je birač pristupio glasovanju, nakon čega će mu uručiti glasački listić. Birači koji nisu upisani u izvadak iz popisa birača koji je dostavljen na biračko mjesto imaju pravo glasa na tom biračkom mjestu samo ako biračkom odboru predoče tzv. Plavu ili tzv. Žutu ili tzv. Bijelu potvrdu. Pomoću tzv. Plave potvrde biračko pravo dokazuju birači koji se na dan izbora ne nalaze u izvatku iz popisa birača za biračko mjesto, ali imaju adresu prebivališta na području tog biračkog mjesta. To su primjerice birači kojima nije važeća osobna iskaznica pa nisu upisani u popis birača, iako se nalaze u registru birača te imaju biračko pravo. Nakon što birački odbor utvrdi da se ovakav birač ne nalazi u izvatku iz popisa birača, uputit će birača na obližnje nadležno upravno tijelo županije odnosno grada Zagreba, gdje će birač pribaviti tzv. Plavu potvrdu. Napominjemo, birač s plavom potvrdom može glasovati samo na svom biračkom mjestu gdje inače pripada prema adresi prebivališta. Birač je dužan nakon povratka na biračko mjesto biračkom odboru uručiti tzv. Plavu potvrdu kao dokaz prava glasa na biračkom mjestu, nakon čega mu birački odbor uručuje glasački listić te u izbornom materijalu evidentira da je birač pristupio glasovanju. Pomoću takozvane žute potvrde biračko pravo dokazuju birači koji se na dan izbora ne nalaze u mjestu svog prebivališta. Birač sa žutom potvrdom može glasovati na bilo kojem biračkom mjestu u Republici Hrvatskoj ili na bilo kojem biračkom mjestu u inozemstvu. Birač je dužan biračkom odboru uručiti takozvanu žutu potvrdu kao dokaz prava glasa na biračkom mjestu, nakon čega mu birački odbor uručuje glasački listić te u izbornom materijalu evidentira da je birač pristupio glasovanju. Pomoću takozvane bijele potvrde biračko pravo dokazuju birači s prebivalištem izvan Republike Hrvatske koji se prethodno nisu aktivno registrirali te stoga nisu upisani u popisu za glasovanje na biračkom mjestu u inozemstvu. Bijelu potvrdu izdaje ovlaštena osoba diplomatske misije ili konzularnog ureda u kojem se nalazi biračko mjesto u inozemstvu. Birač s bijelom potvrdom može glasovati samo na biračkom mjestu u inozemstvu. Birač je dužan biračkom odboru uručiti tzv. Bijelu potvrdu kao dokaz prava glasa na biračkom mjestu, nakon čega mu birački odbor uručuje glasački listić te u izbornom materijalu evidentira da je birač pristupio glasovanju. Biraču se ne može dopustiti glasovanje ako se ne utvrdi njegovo biračko pravo na biračkom mjestu na koje je birač pristupio radi glasovanja. Pozivamo vas da izađete na izbore i ostvarite svoje biračko pravo. Za dodatne informacije o izborima posjetite mrežnu stranicu Državnog izbornog povjerenstva izbori.hr.